Slušate podcast Izvrsne priče. Ovo je mjesto gdje ćete upoznati posebne autore i njihove još posebnije priče. Otkrićemo vam priču iza priče, onu o ideji, o nastanku i stvaranju priča koje obožavaju i mali i veliki. Usudite se, usmjerite svoj pogled u drugi svijet i otkrite izvrsne priče koje vas tamo čekaju. Krenimo! Dragi slušatelji podcasta Izvrsne priče, drago nam je što ste ponovno s nama u još jednoj emisiji. Moje ime je Marijeta Matijaš i donosim vam zanimljive priče koje se kriju iza knjige i njihova nastajanja, a koje vas čekaju u našoj i vašoj online knjižari Pogled u drugi svijet. S nama je danas Mateja Vranković, autorica nedavno objavljene knjige Koordinate doma, koja nam donosi puno pitanja za razmišljanje. Što je dom? Gdje je? Tko ga sve čini? Kako on izgleda i kakav mu je osjećaj? Dom je definitivno puno više od adrese, u što ćete se uvjeriti zavirite li u Matejinu knjigu. To nije potvrdila samo ona, već i njezini ispitanici, a kako je i kojim povodom knjiga nastala, reći će nam više naša današnja gošća. Mateja, dobro nam došla u podcast. Pozdrav svima, evo baš mi je drago da smo se okupili ovom prilikom i ovo mi je prvo javno pričanje o knjizi, tako da mi je baš drago da je to s tobom, Marijeta, zato što si ti nekako bila uključena u cijeli taj proces. Evo, i meni je drago što si nam se pridružila danas i nadam se da će naši slušatelji uživati u ovom razgovoru. Počet ću time da kažem da je Mateja trenutačno na jednoj drugoj adresi, dakle nije u Hrvatskoj nego i u Škotskoj, gdje su temperature puno ugodnije nego u Hrvatskoj trenutačno, ali sigurno to ne znači da nam je jako puno udaljena. Mateja već neko vrijeme živi i radi u Škotskoj, a upravo je preseljenje potaknulo da dublje istraži tematiku doma. Pa Mateja, koji je bio povod ove knjige? Što si zapravo njome željela prenijeti čitateljima? Ja od kad sam došla u inozemstvo sam krenula sa nekim tekstovima na svome blogu o životu u inozemstvu, samom i prilagođavanju o toj velikoj promjeni i povod je bio neko moje iskustvo i neki proces koji sam ja prošla, koji prolaze većina iseljenika. I to neko početno prilagođavanje je kod mene nekako završilo nakon 2 godine. Ja sam se uspjela nekako stabilizirati, prilagoditi, posložiti neke stvari u Škotskoj. No međutim, nakon toga, onako neko dublje pitanje ispod svih tih, ajmo reći, muka iseljenika i problema koje imamo je bilo, stalno mi je dolazilo to neko pitanje, hoću li ja stvarno ovdje biti istinski sretna, udaljena od svoje obitelji, od svega što poznajem, hoću li ikad osjećati da ovdje pripadam. I onda nekako, u stvari bilo je puno tu preispitivanja, ali nekako sve ih objedinjavalo to pitanje gdje se nalazi moj dom, što je stvarno dom. I ja sam nekako kroz svoje pisanje u stvari došla do toga da mi je to tema dovoljno duboka, dovoljno široka i dovoljno emotivna da bi mogla o tome napisati preko 200 stranica. Mislim, znaš i sama, Marijeta, nije lako naći temu za knjigu. Mislim, trebaš biti zainteresiran za tu temu. Mislim da je pogotovo kad se radi o ovakvoj knjizi memoarskog tipa, ti ju moraš stvarno osjećati i proživjeti i ja sam je u tom trenutku proživljavala i smatrala sam da je idealan trenutak da nekako iznesem svoju priču i priče drugih ljudi koji su sudjelovali u istraživanju i nekako sam u stvari sebi htjela dati odgovore pa onda da i drugima posluže. Da. Jesi li kroz taj proces pisanja i istraživanja pronašla odgovore na ta svoja pitanja? Jesam. Pronašla sam i čak bi rekla da je nekako kad sam završila s prvom verzijom knjige, u tom samom pisanju su meni te neke stvari slegle i sjele i ja sam onako, čim sam malo zaronila dublje u te neke teme doma i što sve dom čini, sam shvatila da jako puno stvari ja već imam ovdje. I da jednostavno ja nisam onako, možda sam nekad bila i slijepa i nisam ih znala prepoznat, ali sam nekako prebacila fokus na njih jer mi je knjiga to tražila. I nekako sam onda, sada kad knjigu čitam, sad imam osjećaj, joj, pa to je iza mene već, znaš, kao ja sam si to već riješila, tu sam doma. Tako da, ali znam da mnogim ljudima nije tako, jer slušam ljude koji jako dugo žive vani ili su se negdje preselili, ne mora biti nužno u inozemstvo i dalje se osjećaju kao da ne pripadaju, nisu zadovoljni, tako da vjerujem da će možda taj neki moj primjer koji je
pozitivan i optimističan, dati im neku nadu da je moguće. Dakle, ovo što sada slušam, rekla bih da je zapravo pisanje tebe bila na neki način i terapija, odnosno na taj način si ti otkrivala svoje odgovore na pitanje što je i gdje je dom, kakav je on, koje osjećaj ono nosi i slično. I možda čak i pronašla taj osjećaj doma na nekoj drugoj adresi. Točno to, da. Da, ja sam nekako, baš je to bilo ono istraživanje sebe prvenstveno, mene kao osobe i što je meni važno u životu i detektiranje da li to mogu pronaći u svojoj sad okolini na drugoj adresi. Neke stvari sam već znala da sam pronašla, neke stvari sam shvatila da možda malo moram biti proaktivnija u vezi nekih stvari, ali da, na kraju je bilo to definitivno terapijski. Meni pisanje je terapija, tako da najbolja terapija. Apsolutno se slažem. Spominješ u svojoj knjizi, odnosno i opisuješ 10 obilježja doma. Koja su to obilježja i zapravo kako si došla do tog popisa? To je bilo onako u kreativnom procesu dosta kaotično. Znači kad imaš onak dom, onak 100 asocijacija. I radila sam onu mapu asocijacija, mind map. I tu je bilo svačega. I onda sam morala, u stvari taj mi je proces pomogao. Znači to je bio prvi dio mog pisačkog procesa. Ja sam napravila taj mind map. Milion asocijacija na dom. I sad još to imaš milion asocijacija u Hrvatskoj i ovdje. Znaš, sve mi se pomiješalo. I prošlost i sadašnjost i gdje se vidim. Tako da, jer ja sam dugo živjela u Hrvatskoj. Ja sam se odselila prije par godina u Škotsku. Tako da već dio života sam bila tamo. I onda je tu trebalo je pomiriti sve to zajedno. Ali sam nekako grupirala sve te moje teme u 10 tema. I mogu ih nabrojat, ako imam tu knjigu pa ću ih ovako bolje nego da se prisjećam svake, ali po naslovima ću u stvari ja govorit. Znači prva je povezano sa zemljom u kojoj živiš, najdraža mjesta, vrijeme i uspomene, predmeti, onda dom kao fizički prostor, kao stan, građevina, ljudi kao dom. Sad ovo poglavlje 7 je sela, šume, vode i gradovi. Ono je onako više kao priroda i te prostorne lokacije. Lokacije, da. Hrana i mirisi, osjećaj doma i moj dom sam ja je zadnje poglavlje. To je o tom poznavanju sebe i dobro, dublje ide malo još, to će ljudi otkriti, to im ostaje kao šećer na kraju, to zadnje poglavlje. Meni jako bilo onako, ja sam ga zadnje pisala i bilo mi jako nekako, po meni ja sam tu poentirala tu cijelu svoju priču, ali da, to su ti 10 obilježja doma i onda ih ja istražujem kroz neke svoje priče, primjere i kroz primjere drugih ljudi. Eto, voljela bih se vratiti upravo na to što si i ranije spomenula, istraživanje. Dakle, za potrebe pisanja ove knjige radila si i to istraživanje o tome kako drugi doživljavaju dom. Tko je bio pozvan na sudjelovanje u tom istraživanju i koliko je zapravo to sve skupa trajalo? Na koji način si provodila istraživanje? Ja sam ga provodila isto u tom početnom procesu pisanja knjige. Mislim da je trajalo par mjeseci. Ja sam prvo onako imala velike planove, poslaću 100 ljudi, onda sam shvatila teško je, ne možeš ni naći ljude koji će izdvojiti vrijeme samo tako da, i pitanje jesu bila dosta onako, pa nisu bila škakljiva, ali su bila duboka, nisu svi bili spremni ulaziti u to. Ja sam na kraju imala 72 ispitanika i većinom su to bili ljudi koje, prijatelji od prijatelja, ljudi koje sam ja od nekud znala, ali većinom s područja Balkana i Poljske, zato što sam tu imala, moj momak je Poljak, pa onda sam tu imala dosta ljudi koji su to mogli ispuniti. A bila je na 3 jezika dostupna, znači bila je na hrvatskom, na poljskom i na engleskom, tako da sam mogla malo mogla sam i neke druge zemlje obuhvatiti koju engleski većinu svi znaju pa su mogli odgovarati. Tako da je bilo zanimljivo. Ali odgovori su i dalje slični. Bez obzira od kud dolazimo, odgovori su slični. I bilo je to zanimljivo promatrati. I nekako, ljudi se ipak na kraju dijele na te neke 2 skupine ljudi koji su nekako još uvijek pate za tim svojim domom koji su ostavili. Znači, radilo se o ljudima koji žive u inozemstvu, to sam zaboravila reći. Mislim, bilo mi je važno da žive vani, ne zato što mislim da ljudi koji ne žive vani ne mogu to promišljati o tome, nego jednostavno njima je to sad važno pitanje, pa
pa su vjerovatno mogli odgovarati na ta pitanja malo šire. Tako da, oni su nekako ljudi koji nekako se još uvijek nekako imaju tu staru sliku doma, znači toga što su ostavili u svojoj zemlji i nekako ih to uvijek vuče nazad, i ljudi koji su se uspjeli nekako prilagoditi i tu grade svoj život i vide tu svoju budućnost, pa onda nekako se to osjeti u odgovorima. Jesu li te rezultati, odnosno odgovori, iznenadili ili si možda tako i očekivala? Nisu me iznenadili, zato što se većina ljudi s kojima pričam, većinom mi govore takve stvari. Onako, nekako, mislim da je to i razlog zašto ja pišem o toj temi toliko, zato što ja imam osjećaj da ima tu još nešto. Znači, nije to cijela istina. Znači, cijela ta, pogotovo na Balkanu, je cijela ta nekakva naracija oko toga da živiš vani, ali si nesretan, patiš za domom, uvijek se želiš vratiti. Taj život tamo je ono kao, ajde, imaš kao financijsku sigurnost, ali ti nikad tamo nisi doma i uvijek ćeš se vraćati, uvijek će te vući i to kao, ako nisi svoj na svome, nisi sretan. A mene to malo nervira. Mislim, ne nervira me, poštujem takvo mišljenje, ali mislim da ima i neka druga priča, ima ljudi koji su se stvarno lijepo prilagodili i mislim da ima ljudi koji mogu to izgraditi dom negdje drugdje. Tako da, ja bih rekla da većina je ipak u ovoj prvoj kategoriji, a nekako ovi drugi povremeno s nekim popričam ko me iznenadi i ko ima drugačiju neki pogled na te stvari. Tako da odgovori su bili slični tome. Znači, više je bilo onih koji nekako poistovjećuju domovinu s domom. Mm-hmm. U kojoj si ti kategoriji? Ja sam bilo knjige danas da se nisi preselila. Što je zapravo što je doprinijelo tome da si donijela tu odluku, je li odluka bila laka ili nije? Pa nije bila laka, ja nisam planirala trajno se preseliti. Znači, ja sam živjela u Zagrebu, iz Zagreba živjela sam u Zagrebu veći dio svog života i tek u 30-ima sam ja usred lockdowna i korone odlučila da idem radit vani i mislila sam da je to privremeno, sezonski. Mm-hmm. I planirala sam malo putovati. Znači, više je bila želja za nekim putovanjima kod mene. A sve je bilo u stvari potaknuto mojim nekim nezadovoljstvom u profesionalnom smislu. Ja sam završila ekonomiju, radila u struci par godina i nisam se našla u tome. I to je bio neki trigger, tu je sve krenulo. I onda sam počela sve nekako preispitivati. Šta ću dalje sa svojim životom. I nekako sam mislila, idemo probati nešto drugačije, neku drugu okolinu. Možda to pomogne tim mojim tadašnjim preispitivanjima. I onda sam došla u inozemstvo, onda sam imala totalno nove dileme. Ne zezam se, ali bilo je tako nekako. Tako da sam ja odlučila otići kao malo radit, malo onako kao, nisam ja tu skroz odlučila, no međutim na kraju sam se zadržala i to na prvoj lokaciji na kojoj sam došla, to je bila Škotska, tako da svidjelo mi se tu, upoznala sam svog dečka ovdje i o tome i pričam u knjizi. I nekako sam se navikla i sad mi je jako lijepo. Da. Je li sada Škotska tvoj dom ili je tvoj drugi dom? Hrvatska je još uvijek tvoj dom. Gdje je tvoj dom? Škotska je moj dom, da. To mi je sad trenutačno ovako zadnjih par mjeseci sam onako, ne znam, i kad čitam knjigu vidim to onako, mm-hmm. da sam ja skroz onako, ne bih rekla da sam ja volim Hrvatsku jako i odlazim u posjet u Hrvatskoj, cijela moja obitelj i prijatelji, svi su mi tamo, najbliži. Ali ne vidim se više u Hrvatskoj i nekako nemam više želju da se vratim. Tako da sam nekako, to sam i pisala na kraju knjige, tu vidim svoju budućnost i nekako sve tu vidim mogućnost za svoje želje neke i potrebe ostvarim. Evo, pisala si iz perspektive jednog iseljenika. Međutim, kada sam ja iščitavala knjigu, ja sam je iščitavala iz jedne druge perspektive, a to je da se svi mi nekada u nekom trenutku svog života, bilo to preseljenjem u neki drugi grad kada idemo na fakultet ili kada se vjenčamo ili za neku drugu prigodu, svi se mi u nekom trenutku, više ili manje svi, iselimo, odnosno odselimo od svog prvog doma, onog roditeljskog, rodne kuće, i pronalazimo, odnosno gradimo dom na nekoj drugoj adresi. Tako da
Možda je i to jedna nova perspektiva o kojoj možemo razgovarati po pitanju ove knjige, iako je ona primarno možda namijenjena osobama koje su napustili svoju primarnu zemlju, odnosno zemlju u kojoj su rođeni i odrasli. Nismo li zapravo svi mi iseljenici na neki način? Pa da, ja se slažem s tim. Ja nekako kad sam pisala knjigu, ja sam se dotakla mnogih tema iseljenika, jer sam obuhvatila to u knjizi, bilo mi je to bitno da se o tome, da to ljudima približim. Znači, da pomognem ljudima koji žive vani, da on nekako se prepoznaju u toj mojoj knjizi, da približim onima koji ne žive vani, ali možda imaju nekoga ko živi vani, jer to je baš specifičan neki životni stil. Ali sam cijelo vrijeme u glavi imala i nekako vidi se, pogotovo kada odmišljaš kroz knjigu dalje, da nekako moja potraga za domom je krenula prije nego što sam ja iselila. Samo tog nisam bila svjesna. Krenula je ranije, gdje sam ja već vidjela da, na primjer, meni ne grad ne odgovara toliko koliko mi je odgovaralo selo. Shvatila sam da ja sama sa sobom moram neke stvari riješiti, da moram neke stvari posložiti vezano za svoj posao i što ću raditi u životu i tako. Tako da, ja bih rekla da je ta potraga za domom može biti potraga sa sobom također. Sad sam malo skrenula s teme. Ono što sam htjela reći je da definitivno sam razmišljala o ljudima koji su i preselili iz manjeg grada u veći, koji su selili unutar zemlje svoje, ili ovo samo to što si rekla, znači otišli svoje rodne kuće i te neke primarne obitelji i sad grade neki drugi dom, možda u nekoj novoj obitelji ili tako da jako puno ljudi i mojih prijatelja mi je ispričalo te priče da su se mogli da su proživjeli te neke emocije koje sam ja opisivala u knjizi na svoj način. Mislim da je možda malo manji šok otići jer si u istoj zemlji, pričaš isti jezik, ali i dalje slična kultura bez obzira na sredinu. Da, manje šok i manje prilagodba, ali i dalje je emotivno teško i pitanja su slična i treba vremena da se to promijeni, nekako da se promijeni ta slika doma koju smo gradili toliko dugo na nekom mjestu. I da pronađemo dom zapravo u samome sebi. Tu su svakako korisna i pitanja koja postavljaš, odnosno zadatke koje daješ nama čitateljima, ja mislim u svakom poglavlju ako se ne varam, ili barem u skoro svakome. Što tim pitanjima želiš potaknuti kod čitatelja? Vidi se da potičeš interakciju. Koja je intencija iza tih pitanja? Ta pitanja su se spontano desila, znači kad ona su nekako nastala kako su poglavlja se lagano završavala, onda sam shvatila da ja dijelim svoj primjer i svoju priču, kako sam ja počela drugačije razmišljati o nekim stvarima, ali mislim da je dobro da se i ljudi zapitaju to. Mislim, mogu se oni zapitati kroz moju priču, ali mislim sam još malo direktnije ih pitati. Daću primjer jednog pitanja koje mislim da je meni bilo zanimljivo, a to je iz onog poglavlja Sela, šume, vode i gradovi. To sam u Zagrebu puno već promišljala. Ja sam se u Zagrebu u jednom trenutku prvo preselila na selo. I onda sam iz Zagreba na selo, znači bila sam još u Hrvatskoj i onda sam otišla u inozemstvo. I ja sam shvatila da meni zašto sam ja cijeli život živjela u gradu? Meni je super na selu. Mislim, razumijem da selo ima svoje, ali meni kao osobi, moje osobnosti, puno više paše mirni način života. Sad živim u Škotskoj isto u manjem mjestu, tako da sam u prirodi, životinje i tako. Tako da evo, ima to jedno pitanje koje mi je zgodno i mislim da će tu puno ljudi se da li stvarno od nekog osnovnog živiš u kući ili stanu do toga da li uopće želiš živjeti u gradu ili želiš živjeti na selu? Da li želiš živjeti na moru ili želiš živjeti... Znači, ima puno ljudi koji imaju tu neku želju, ali se ne usude krenuti tim putem. I imaju jako dobre razloge zašto to ne rade. Znači, ja sve razumijem, objektivno. Ali mislim da, evo, to je jedno pitanje kao, di stvarno ti želiš biti? Gdje ti je najlakše i najljepše? Gdje se ti najviše osjećaš u skladu? Kao lokalno, tako da, evo, to je jedno pitanje gdje se nadam da će ljudi malo probuditi kao, nekako možda maštanje neko. Evo, ja sam maštala o tom nekom mirnijem životu i zelenilu prirodi i evo me sad ne može biti zelenije. A nije mi na pamet ni padala Škotska, nisam ciljala na Škotsku kao takvu, nego evo, tak se desilo. Tako da evo, to je jedno od tih pitanja, ali ima ih puno i većinom su
prate poglavlja i teme u poglavlju i nekako ja se nadam da će ljudi nekako odraditi tu introspekciju i malo promisliti što stvarno žele i gdje žele biti u životu. Koje poglavlje ti je bilo najteže pisati? Najkompleksnije mi je bilo za napisati osjećaj doma. Mm-hmm. I sad ne bih rekla kao emotivno mi je bilo najteže, sad zato što sam nešto tu proživljavala. Bile su najemotivnije poglavlje je o ljudima i domu. To mi je najemotivnije. Ali najteže za napisati su bili osjećaj doma, jer to je tako široka tema. I tih osjećaja ima jako puno, ja sam ih i nabrojala, ispitanici su nabrojali jako puno osjećaja, ja imam to sve u knjizi. Ali ja sam mislila iz kog ugla to napisati. Da, nisam psiholog, pa sad krenut analizirati emocije. I onda sam nekako baš sam bila prestrašena kako će to ispast. I ono što je zanimljivo je što je to valjda tako uvijek u pisanju, ono čeg se najviše bojiš ti na kraju najbolje ispadne. I ja sam odlučila da to kroz priče ispričati, ne sad tumačit stručno što su osjećaji doma, nego ispričati svoje priče gdje sam se ja u određenim trenucima u malo nešto u Hrvatskoj i u inozemstvu osjećala kao da sam povezana, kao da sam tu, kao da ima smisla to što radim. I sjetila sam se tih par priča i onda sam ih ispričala, ali mi je trebalo da dođem do toga, bila sam onako overwhelmed s tom temom. I sad mislim da mi je to jedno od najdražih poglavlja, pogotovo ta prva priča u tom poglavlju baš mi je nekako najdraža. Dani Meda, Dani Luka, vidjet ćete kad budete čitali. Super. Što kažu čitatelji? Evo, već su prvi primjerci i zapravo veći dio naklade je već otišao. Što kažu čitatelji kada su primili knjigu u ruke, kada su je pročitali, koji su dojmovi, koji su osjećaji i jesu li odgovorili na pitanja koja si im postavila kroz knjigu? Pa to ovisi, što se tiče pitanja, ovisi o osobi, zato što ima dosta ljudi kojima je naporno im sad sjesti i odgovarat. Mislim da su svi promišljali o tome, ali ja nisam ni inzistirala da se to sad odgovara u bilježnici. Jasno. Iako kroz pisanje uvijek pronađeš najbolje odgovore, ali ja sam nekako, meni je bilo bitno samo da malo promislim, da im zazvoni. Znači, nisam ja sad tu nešto inzistirala, ta pitanja su onako suptilno ubačena u knjigu. Meni je jako drago da ljudi koji ne žive u inozemstvu i se mogu poistovjetiti s knjigom i uspjeli su je proživjeti i doživjeti. Najdraži komplimenti, meni osobno, to moram reći, je kad god mi neko napiše kako je lijepo kao otkriti tvoj talent. Meni to kao piscu iskreno, znači to mi je najdraži komentar. Ja znam da to nema veze direktno s knjigom kao temom knjige, ali meni kao piscu ogroman vjetar u leđa, zato što je taj, znači, toliko se preispituješ i ja nisam te struke i studirala sam nešto kroz drugo, kasno sam počela pisati u životu i nekako sam mislila kao, ne znaš ti koliko je to, znaš i kad neko kaže kao da sam talentirana, to mi je onako najveći kompliment. Ali se knjiga bi rekla da nekakav ljudi kažu da je topla, da je emotivna i da ih je potakla na razmišljanje. Ono što se mi ti, Marijeta, isto rekla, da te potakla na razmišljanje, tako da evo, to su možda topla, emotivna i tako reče, to su nekakvi glavne stvari i jako su pozitivni komentari i meni jako drago da ljudi mi šalju te komentare. Tako da evo, ako bude neko od slušatelja čitao, ja bi rado čula bilo šta, čemu su se prepoznali, što ih je dotaknulo. Eto, meni je to jako nekako korisno mi je čut. I iznenađujuće, zato što ljudima se svidi nešto što je meni onako, ja sam to samo napisala, nije mi bilo sad to svi pisci doživljavaju. Kakve njima utiske, nekako dojmovi su, ja si mislim, ova priča će ih dotaknuti, onda ih dotakne neka druga skroz ili nekakvi detalj mali, pa mi šalju taj detalj, tako da lijepo je to. Ovo su sad najbolji trenuci kad možeš dobivati povratne informacije. Meni baš jako trebao taj feedback kao novopečenom piscu. Mogu ti ja reći koji je moj? Ajde, može, hvala. Dakle, uvijek se sjetim kad god sam u kuhinji, kad kuham ručak, sjetim se riječi tvoje mame koje si zapisala u knjizi, malo posoli. I uvijek imaš vremena dodati još soli. Da, to je... Zapravo, ta rečenica nije toliko važna što se same soli tiče, nego ona zapravo donosi ili podsjeća nas koji smo se odselili iz svog doma, roditeljskog doma,
koji smo pronašli i izgradili doma na nekoj drugoj adresi. Ona nas podsjeća na mamu koja je uvijek tu nekako u pozadini i uvijek ti savjetuje, daje ti korisne savjete čak i po pitanju soli u kuhinji i kuhanja ručka i znaš da nisi sam. Tako da evo, meni je ta rečenica zazvonila i zapravo stvorila mi je tu jednu toplinu kada sam čitala knjigu. I kažem, zaista se uvijek sjetim te rečenice iz tvoje knjige. Malo soli, uvijek možeš dodati još naknadno. Znači, zaista može biti jedna banalna rečenica koja, kada je povežemo s vlastitim nekakvim iskustvima i sjećanjima, s vlastitim životom, može nam puno značiti. I takvih momenata u samoj knjizi ima jako puno. To je ono što bih voljela čitateljima, odnosno slušateljima podcasta za početak, a onda nadam se i čitateljima knjige, reći, bez obzira na to selite li se iz jednog grada u drugi, iz seoske sredine u gradsku ili iz gradske u seosku, idete li sada na fakultet, znači pakirate kofere, idete u neki drugi grad, selite se iz obiteljskog doma ili pak ste odlučili zaista napustiti državu, preseliti se u drugu zemlju, na drugi kontinent, uopće nije važna udaljenost. Može to biti doista stan ispod roditeljskog doma. Jednostavno napuštamo jedan dom i gradimo, odnosno počinjemo graditi jedan drugi dom. Bilo to sami ili s nekime, to je trenutak kada je zaista vrijedno preispitati sve sva ova obilježja doma koja si Matea navela u svojoj knjizi i možda upravo uz pomoć tvoje knjige pronaći zaista vlastite odgovore. Ne one, ne znam, sestra voli tu glazbu pa onda volim je i ja. Dečko voli tu klupicu u parku pa volim je i ja. Ne, upravo suprotno. Ta knjiga nam može poslužiti da sami pronađemo ta mjesta, te ljude, te osjećaje, ta jela u kojima doista mi, ali baš mi, uživamo. Tako da hvala ti na svim tim obilježjima koja si istražila i opisala, bilo to kroz vlastite priče ili priče svojih ispitanika. Mislim da zaista vrijedi na taj način proanalizirati vlastiti život. Da, ja se nadam da će što više ljudi, da će knjiga doći do što više ljudi i da će odraditi jedno svoje vlastito istraživanje. Evo, nadajmo se. Koji su tvoji daljnji planovi? Je li Škotska zaista tvoj zauvijek dom ili je to samo jedna stanica? Prije si spominjala da si imala namjeru putovati. Koji su planovi dalje? Putujem odavde, da. Ovdje mi je baza. Ovdje mi je baza i planiramo ostati ovdje, tako da mislim da možda sad, mislim da ću sad tek stvarno jer ti još uvijek nekako imaš neke spone koje te vežu i nekako ne puštaš neke stvari dok god se ne odlučiš to je to. Tako da za mene je sad to. Ali u životu nikad ne znaš, ne možeš garantirati, ali za mene je sad to. Imam sve što mi treba, pa neću dalje tražiti. Barem za sada. Nikad se ne zna. Mislim, u tom pogledu zemlje, naravno da ću i dalje tražiti sebe i ove neke druge stvari koje su mi bitne, ali u pogledu zemlje mi je tu taman. Odlično. Evo, hvala ti što si nam se javila iz Škotske. Za kraj imaš li možda još poruku čitateljima i slušateljima? Pa ja bih samo rekla ljudima koji žive vani da ima nade za njih i da ne moraju ostati u toj nekoj tjeskobi i muci i nekoj patnji. Mislim da život vani može biti lijep. A oni koji se sad sele uskoro u drugi grad ili započinju nešto novo, dajte si vremena, strpljenja i budite pozitivni. Koncentrirajte se na ono dobro što vam dolazi, a one neke negativne stvari, nekako s vremenom ćete se prilagoditi, kao ja na vrijeme, na primjer. Koje mi nekad paše, nekad ne, ali evo, trenutno mi paše. Tako da, samo polako i strpljivo i nemojte prerano odustajati od tog novog početka.
Odlično, sjajna poruka, ohrabrenje, ja bih rekla svima onima koji kreću na neko novo putovanje, neki novi dio svog života započinju. Možda sada, možda u trenutku kada nas budu slušali, možda će tada već negdje biti na nekoj novoj adresi, ali treba će im jedan poticaj da istraže sve one osjećaje i obilježje doma. A zaista sjajna prilika je upravo Matejina knjiga Koordinate doma, koja je dostupna i u našoj knjižari Pogled u drugi svijet, pa počastite se ovim vrijednim dijelom i pronađite svoj odgovor na pitanje što je za mene dom, gdje je, tko i što ga čini, posebice koji ga osjećaji okružuju. Bilo gdje na svijetu da jeste, dom je ono što nosite u sebi. To je i zaključak ove knjige. Mateja, hoćeš li još nešto dodati za kraj? Sve si savršeno rekla. Evo, hvala ti puno što si bila s nama, hvala ti na ovom vrlo inspirativnom razgovoru. Šaljemo ti tople pozdrave iz Hrvatske u prohladnu Škotsku. Nadam se da se uskoro vidimo i u Hrvatskoj, a ako ne, uvijek nam je internet dostupan i možemo bez obzira na vremensku razliku i udaljenosti biti svi zajedno. Dakle, dom, kao što je Mateja zaključila, nije samo adresa, nije samo lokacija, već je puno više od toga. Dragi slušatelji podcasta Izvrsne priče, hvala vam puno što ste bili s nama. Mateji i njezinu prvijencu želimo puno uspjeha, a vas do nove prilike srdačno pozdravljamo.